Lijep pozdrav poštovani gledatelji i dobrodošli u Dnevnik Plave televizije. Budite i večeras s nama, evo što donosimo u nastavku. Raste broj zaraženih koronavirusom. Danas 191 novi slučaj zaraze, 45 više nego jučer. Najviše ih je na jugu Hrvatske, u Zadarskoj i Splitsko-dalmatinskoj županiji. Hoće li stožer, kako bi spasio turističku sezonu, pooštravati mjere? Slična receptura, ali različit završni proizvod. Prema ocjeni stručnog povjerenstva HGK Županijske komore Osijek i Osječkog prehrambeno-tehnološkog fakulteta, najbolji kulen u Slavoniji proizveo je Zvonko Barić iz Narta. Nakon suhomesnate slavonske delikatese, osvježenje slatkom lubenicom s podravskih polja. Kraljicu ljetnog osvježenja u Hrvatskoj proizvodimo na gotovo 700 hektara. Raste broj zaraženih koronavirusom. U posljednje 24 sata u Hrvatskoj je zaražena nova 191 osoba, 45 više nego jučer, a jedna je osoba umrla. U državi je trenutno aktivno 838 slučajeva zaraze. Među njima su 122 pacijenta na bolničkom liječenju, od kojih je 13 na respiratoru. Nakon 6 dana bez novo zaraženih, Virovitičko-podravska županija u posljednja 24 sata bilježi 2 nova slučaja zaraze, i to u Virovitici. Na bolničkom su liječenju u Općoj bolnici Virovitica 2 zaražene osobe s toga područja, od kojih je jedna na respiratoru. Najviše zaraženih posljednjih je dana na jugu Hrvatske. Splitsko-dalmatinska županija bilježi 54, a Zadarska 33 novo zaražene osobe, zbog čega je cijela obala stavljena u narančasto. Čini se da će na nove epidemiološke pokazatelje reagirati i Nacionalni stožer civilne zaštite da bi se sačuvala turistička sezona. Kako od izvora bliskog stožeru doznaje Jutarnji list, pripremaju se nove mjere koje bi trebale stupiti na snagu i prije nego što isteknu trenutačne, a za koje je najavljeno da će trajati do 31. srpnja. Pooštravanje će se najvjerojatnije odnositi na okupljanja koja se smatraju najrizičnijima za prijenos virusa. Plan je da se pokušaju spriječiti velika žarišta, jer bi to gotovo automatizmom dovelo do stavljanja Hrvatske u crveno i samim time bismo postali epidemiološki nepoželjna destinacija. Procjenjuje se da se u Hrvatskoj na godinu proizvede od 500 do 1000 tona poznate slavonske suhomesnate delikatese kulena. U Slavoniji ga proizvodi 50 registriranih prerađivača mesa, a njih 16 svoje proizvode poslalo na ocjenjivanje kulena, koje je po 21. put organizirala HGK Županijska komora Osijek u suradnji s Osječkim prehrambeno-tehnološkim fakultetom. Od 24 uzorka čak 10 se okitilo zlatnom medaljom. Zvonko Barić iz Narda već drugu godinu zaredom dobitnik je zlatne medalje za svoj kulen, jednu od najpoznatijih i najcjenjenijih slavonskih delicija. Kaže, nije ga pretjerano iznenadio uspjeh njegovog proizvoda, ali ga je iskreno razveselio. Bio sam i 2013. znači ovo je treći put sam šampion i 2 put vice šampion. I uglavnom sam u zlatu ako nisam među prva dva, jel? Tako da ja mislim da sam ujednačio moju kvalitetu, i to visoku kvalitetu, i još uvijek radim na tome i još uvijek se trudim da još poboljšam ako je moguće. Prije ocjenjivanja u Centru za kvalitetu mesa Prehrambeno-tehnološkog fakulteta u Osijeku obavljena je fizikalno-kemijska analiza kulena. Svi uzorci su pregledani i na trihinelozu metodom umjetne probave. Uvijek se ocjenjuje vanjski izgled, pregledava se jedrina, čvrstoća i izgled presjeka koji nosi najviše bodova. Također, jedan od parametara u ocjenjivanju je i postojanje pogreške u recepturi ili u tehnologiji, a zatim se kuša okus i ocjenjuje miris kulena. Umijeće je sirovina, meso i umijeće. Kvaliteta paprike, a ostalo je manje više propisano. Za slavonski kulen i za bajanski kulen postoje specifikacije proizvoda, pogotovo za proizvođače koji su se odlučili na markicu kontroliranog zemljopisnog podrijetla. 21. ocjenjivanje kakvoće kulena u Osijeku organizirala je Hrvatska gospodarska komora Županijska komora Osijek. Kao i prošle godine, prijaviti su se mogli samo registrirani proizvođači kulena, zbog čega je broj uzoraka nešto manji nego ranijih godina. Ove godine imali smo na ocjenjivanju 24 uzorka, 16 proizvođača.
Zadovoljni smo naravno u prvom redu, jer moram naglasiti da je ovo ocjenjivanje isključivo proizvođača kulena koji mogu izaći na tržište, dakle onih registriranih. Od 24 prijavljena uzorka, 10 ih je zaslužilo zlatne medalje, 12 srebrne, a samo dva uzorka dobila su brončanu medalju. Ne treba zaboraviti, proteklih 20 godina kada smo radili ocjenjivanje, uvijek je bilo vezano u stručni skup, dakle edukacija i proizvođača kako da podignu kvalitetu tog proizvoda kulena, kako da ga standardiziramo, jel? Da on bude prepoznatljiv i da se točno zna na tržištu kada kažemo kulen što je to. Od oko 300 prerađivača mesa u Hrvatskoj, 70-ak ih je upravo s područja Slavonije i Baranje, a oko 50 ih proizvodi kulen. Procjenjuje se da se godišnje kod nas proizvodi od 500 do 1000 tona kulena. Najveći dio završava na domaćem tržištu. Nakon dobrog kulena valja se nečime zasladiti i osvježiti. Kraljica osvježenja u ljetnim mjesecima zasigurno je lubenica. Ta nutritivno vrijedna namirnica izvrstan je izvor A i C vitamina, puna kalija i magnezija, a glavni joj je sastav voda, stoga u vrijeme visokih temperatura odlično gasi žeđ i održava hidrataciju organizma. Prošle godine 807 gospodarstava u Hrvatskoj uzgajalo lubenicu na 665 hektara i proizvelo gotovo 16,5 tisuća tona tog slatkog povrća iz porodice tikvi. Najviše se uzgajaju na jugu Hrvatske, no sve je više uzgajivača i na virovitičkom području. Slatke i sočne lubenice uzgaja i Alenka Dudašić iz Turnašice. Podrijetlom je iz tropske Afrike, no već desetljećima se uzgaja i na našem području. A da uistinu i uspijeva, dokaz je ovaj prizor. Slatke i sočne lubenice rastu u polju Alenke Dudašić iz Turnašice. Uzgojem te zdrave i u vrijeme ljetnih vrućina iznimno tražene namirnice, Alenka se počela baviti prije 7 godina i do sada već naučila kako prepoznati zrelu lubenicu. Ja se držim toga i nisam, 99,9% je sigurno. Znači, dok ja nju stisnem, a hvala Bogu ima me pa mogu stisniti, ona mora krcniti, ta je zrela. Evo sad ćemo ju otrgniti pa ćemo ju kasnije odrezati, a ova do nje ne puca i ta nije još zrela. Ta će biti za 5-6 dana. Evo sad ćemo mi vidjeti da li sam ja dobro procijenila da li je ona u potpunosti zrela. Evo ga, znači njoj još fali, ona je slatka i ukusna. Još trebaju biti malo crne koštice, ali je ona nevjerojatno slatka. Evo što vam mogu i odrezati, hoćete probati? Hoćemo. Slatkoći lubenice svjedoče i Alenkine unuke Elena i Mija, koje osim što degustiraju, baki pomažu i oko radova u polju. Najčešće idem u polje s njima, tamo travu makivam okolo. Najčešće to volim najviše raditi. Super. A kakve su lubenice koje baka uzgaja? Lubenice su, to se ne može opisati, to se mora probati koliko su slatke. Najčešće kad su oni tu, onda im pomažem otići po nešto doma, da, pošto oni neću, ne dajem se pošto oni su... Oni imaju važnije poslove da za raditi, jel tako? A onda si ti pomagačica koja ode po nešto što im je potrebno, jel da? A kakve su lubenice? Pa fine. Jesu slatke? Da. Voliš jest lubenice? Da. Koliko možeš lubenice pojesti u jednom danu? Pa dvije. Proizvodna godina lubenici je donijela mnoge probleme. Krajem travnja obitelj Dudašić zasadila je 5000 sadnica sorte Fantazija, no proljetni mraz uništio je više od polovice nasada. Zima je dugo trajala, a sunce došlo prenaglo, a visoke temperature unatoč navodnjavanju uništile su i cvjetove, pa se mnoge lubenice nisu pravilno formirale. Od toga nemamo ama baš ništa. Možemo ju pojesti. To se događalo u tim ekstremnim vrućinama. Da, eto, to znači lubenica nije ni za prodaju. Možemo si ju pojesti doma.
Prosječna težina lubenica iz Alenkinog polja varira od 10 do 12 kg, a prodaje ih na kućnom pragu po cijeni od 4 kune za kilogram. Ljudi bolje traže manje, slatke su, lubenice manje su puno slađe nego one velike. Mada je one velike ljepše vidjeti, ali je manja slađa. Polje lubenica obitelji Dudašić u Turnašici još uvijek je prepuno slatkih i sočnih plodova, koji još dozrijevaju i do kraja ljeta sladit će brojna nevca. Prijepina. Ostaje nam još pogledati vremensku prognozu. Sutra će biti pretežno sunčano, povremeno uz umjerenu naoblaku, a poneki kratkotrajni poslijepodnevni pljusak moguće je u unutrašnjosti Istre, na širem riječkom području te u Gorskom kotaru. Vjetar će biti većinom slab, a na Jadranu će puhati umjerena, mjestimice i jaka bura, danju jugozapadni i zapadni vjetar, na otvorenom moru i prolazno jak sjeverozapadni. Najniža temperatura zraka bit će od 11 do 15, duž obale i na otocima između 19 i 24, a najviše uglavnom od 27 do 32 Celzijeva stupnja. Pod utjecajem prostrane anticiklone, biometeorološke prilike će u cijeloj zemlji biti povoljne. Ne očekuju se tegobe uzrokovane vremenom, kako kod meteoropata, tako i kod kroničnih bolesnika. Boravak na otvorenom uz zaštitu od štetnog UV zračenja može pridonijeti dobrom općem stanju. Preporučuje se lagana prehrana uz dovoljno tekućine. I idućih će dana biti pretežno sunčano, povremeno uz umjerenu naoblaku, osobito tijekom petka kad su mogući lokalni pljuskovi i grmljavina, uglavnom u unutrašnjosti i na sjevernom Jadranu. Puhat će slab vjetar, na Jadranu slaba i umjerena bura, danju sjeverozapadnjak i zapadnjak. Dnevna temperatura bit će u blagom porastu. I bilo je to sve za danas, gotov je dnevnik. Hvala što ste bili s nama, poštovani gledatelji. Do sutra, lijep pozdrav!